obavljaju našu edukaciju. Vijeće je zamišljeno kao tijelo koje, osim što provodi edukaciju i prati propise o korupciji koje se mijenjaju, donose svakodnevno na razini EU i na razini UN-a i na temelju toga upoznaje vijeće sa najnovijim kretanjima. Evo ga, čekamo novu direktivu EU o korupciji koja će posebno neke oblike korupcije naglasiti. Naša je zadaća i da mi budemo vama pomoć. Jasno je kada se obavlja ovako određena, vrlo važna, najviša dužnost, da se od dužnosti očekuje, kao što je kodeks naglašava, ponašanje u skladu sa najvišim etičkim i moralnim standardima, posebno sljedeći 5 načela koje kodeks ima, a i pravila ponašanja koja u svakom slučaju dužnostnika stavlja u poziciju da vodi primjerom i da poštuje načela koja nisu samo karakteristična za Republiku Hrvatsku, nego su rađena uzimajući u obzir i načela koje Europska komisija, članovi vijeća imaju i preporuke GRECO-a i UN-a.